Jedan kamerman i dva radnika po bosanski lijepo raspoređeno, tri nas po dva. Planske njive, dva kombajnera imamo, subota, lijep dan. Žetva traje. Djevci uživaju, posluju prašu. Ovdje su druga dva kombajnera, Duljko, Krnić. Uzdalo se ja trudim uzeti neku izjavu. Izjave uglavnom niko ne voli, evo nas, ne voli, evo nas na Vračaru, Bjelonića, Marijan Anić, gore za kombajnom. Pozdravljam sve portalce. Ako u svoji, ko svoje nečega ima, onda je to da prostite prašina. Malo prije sam sliko, a mislio sam da se napravi video uradak, pa nisam, od Ilije Jozića, morat ću se vratiti. Pokušat ću još uzeti kasnije izjavu od Jakova i Filipa. Uglavnom kažu da je soja, da se isplaćuje negdje oko 3 metra pod ulumu. Sutra najavljuju kišu, pa žure i danas još nešto ubrati, sutra preko sutra. Ovdje mačice travnata, ali uglavnom lijepa soja. Otići ću još ponovno do Grgića i Ozića. Ni oni nisu voljni dati izjavu, pa makar jedan još video uradak da skupim pa pošaljem. Evo nas ovdje u Ostrovku. Kombajne klas. Marijan Antin. Ilija Jozić. Vršu je malo kratke konsultacije. Kombajne, mali predah. Marijan malo prije pripovijeda kako je 8,5 sati, 9 čekao bi malu kako bi predao soju. Ogromna gužva, sve je dobro, Bog dao, priroda dala, ali džaba je, u Bosni žive ljudi koji se ne žuri. Lijep stroj, možda nismo ni imali kvalitetni stroj u selu. Potraga je sječka, odmah sve sječe, tako da slami uopće nema. Nakon žetve slidi odmah oranje.
Evo dakle, pozdravljamo iz Ostrovka.